Ona je zemlja prestažda, lito pre sunca, kiša prez ljudi, to sam ti ja. Ona živi i ljubi. Za tvoju ljubav živi. Ona je žena. Jer žena kao ja voli do bez kraja. Ona je slavodobitnica. Govori ruže. Ona je Istrijanka. Neka sviri roženica. Ona je diva istarske zabavne glazbe. Ona je Vesna Nežić Ružić. 170 originalnih pjesama u karijeri, 25 nastupa na Miku, pregršt nagrada i priznanja. I pjesmom do srca u Istarskom narodnom kazalištu, Vesnin koncert s bendovima Anelidi i Magnolija i s puno gostiju. U petak, 5. svibnja, na dan grada Pule, u 8:30 na večer. Sad je duši